Puno tvojih najdražih koji si radio? Nema nikakve sumnje, apsolutno pri vrhu. Kao što je netko rekao, studio u zonu u Poljskoj gdje smo već bili otpisani i dobili, koliko se sjećam, 17 razlike i prošli u polufinale. To je ovako znakovito. I zadnje naše polufinale bilo na Europskom prvenstvu. Ovdje je to bilo svedeno isto na jednu utakmicu u kojoj još uvijek, ja mislim, svi skupljamo dojmove i nas dvojica se još nismo dali iz dvorane i zato smo se javili jer još uvijek smo tu, još uvijek pokušavamo razaznati kako smo to dobili, gdje smo to prelomili, koji je taj trenutak. Toliko je toga utkano u cijeli jedan mozaik, da ga tako nazovem. Sjetite se recimo Duvnjakova 2 sedmerca realizirana kada nema tko pucati, kada smo potpuno bezidejni sa 7 metara i promašujemo. Duvnjak zabije hladno 2 volfu. Pa onda Duvnjakova kradena lopta, pa se pojavi Jašaninova obrana jedna, pa što reći na Šeginu, pa proigra Stepančić, pa igrač utakmice Karačić. Doista toliko toga se dogodilo ovdje i da će vjerojatno, možda ne ovih dana, ali jednom biti prilika da se to u miru izanalizira sve. Kakav je tvoj dojam? Pa evo, ovo je utakmica koja svakako spada među top 3 što se tiče naših preokreta. Dakle, u zonu utakmicu u Poljskoj, preokret u polufinalu svjetskog prvenstva u Portugalu protiv Španjolaca. Ovo je definitivno utakmica koja je svima pokidala živce, a u kojoj nitko ništa ne zamjera. Mogli bi sad spominjati i u onoj gustoj situaciji gdje Karačić baca frk pod noge Wolfu. Dakle, netko bi opalio maksimalnom snagom, a on to odradi lagano kao da se ne lomi rezultat. Stvarno puno detalja. Šta mogu reći? Mogu reći da sam staromodno muško, inače volim žene, orijentirana na žene, ali bi sad ušao u slačionicu, izljubio i sve izgrlio. Ono, pa nek stigneš, piše, ako ne pa večeras, šta god sutra ćeš u hotelu to obaviti. Još jedan detalj, jedan povratak na ovo što se dogodilo, to je taj moment koji je zapravo ključan. Mi nismo gubili glavu, nikada se činilo da je nemamo u utakmici, kada smo bezidejni, kada smo slabi, kada ne možemo razbiti njihovu zonu. Mi smo bili ustrajni i ipak